Jedna od najvećih šamačina koju je primio Andrej Plenković dogodila se neki dan u Dubrovniku, gdje mu je četnik održao lekciju usred Dubrovnika. Pa na njegovom mjestu ja bih malo manje pokazivao raskoš vrijeđanja drugih ljudi. Na njegovom mjestu bi se normalna osoba poklopila ušima i šutla je, možda nestala iz medijskog prostora na par tjedana, dok se ne makne smrad. A on je taj koji nakon toga ima, smatra da ima pravo docirati nekome. Dakle, mene ne interesiraju tuđe političke karijere, ambicije. Hrvatski vojnik neće stupiti nogom na bilo koje ratište gdje nije ta država članica NATO saveza. Neće. Unatoč željama Macrona, možda i Andreja Plenkovića, to se neće dogoditi. Bude li se MOST pitao, to se neće dogoditi. Način na koji oni djeluju, mic po mic, pa ako smo danas ovdje, sutra bismo mogli biti ondje, pa već kad smo već sve to dobili, pa možemo u konačnici malo i na ukrajinsko ratište, ne, nećete, zato što Ukrajina nije članica NATO-a. Nećete ulaziti u rat. I to je razlog zašto države članice Europske unije i druge države, kada je bio domovinski rat, nisu slale svoje vojnike na hrvatsko ratište. Slali su nam humanitarnu, vojnu pomoć. I to je upitno koliko je tko slao. Ali nisu slali svoje vojnike. Ne ulazi se u rat. Pomažete onima koji su na pravoj strani. To je ono što mi radimo. Hrvatska pomaže Ukrajini kroz humanitarnu i vojnu pomoć. I točka. Neće nas nitko preveslati i nećemo služiti kao topničko meso za nečije tuđe političke karijerne ambicije. Hoćete li glasati protiv tog prijedloga? Molim? Hoćete li glasati protiv tog prijedloga ili ćete biti suzdržani? Da, glasovat ćemo kao MOST da hrvatski vojnici neće ići na ukrajinsko ratište. Naravno, i pozivam apsolutno sve saborske zastupnike da glasuju za to.